Ja se zovem Mira Priznančić i knjižničarka sam na odjelu za odrasle knjižnice Augusta Cesarca. Posebnu dobrodošlicu želim našoj današnjoj gošći, gospođi Zrinki Jezdić, s kojom ću danas razgovarati o aromaterapiji, o planinama, o duhovnosti, a ponešto i o slikanju. Dobro nam došli, draga Zrinka. Hvala što ste prihvatili naš poziv. Dopustite mi da vas ukratko predstavim, pročitat ću kratki dio iz vaše bogate biografije. Dakle, diplomirali ste na zdravstvenom veleučilištu, klinički ste aromaterapeut, dugi se niz godina bavite unapređenjem mentalnog zdravlja pojedinaca i zajednice kroz psihoterapijske tehnike te kliničku i integrativnu aromaterapiju. Osnivačica ste prve hrvatske škole za aromaterapiju, Aroma Vita učilište 2000. godine i Aroma Vita instituta za aromaterapiju. Bavite se istraživanjem i razvojem primjene esencijalnih ulja. Napisali ste više znanstvenih i stručnih radova te nekoliko knjiga. Priručnik za primjenu aromaterapije, kućnu ljekarnu i arhetipove esencijalnih ulja. Pokretačica ste i glavna urednica esencije prvog hrvatskog časopisa iz integrativne aromaterapije. Cijeli život gajite i veliku simpatiju prema slikarstvu. Zapravo smo se prvi puta upoznali preko slika. Trenutno je u knjižnici Augusta Cesarca organizirana vaša prva samostalna izložba slika. Pa recite mi, odakle ta ljubav prema slikanju? Pa od uvijek, no nikada nije bilo dovoljno vremena da se tome malo više posvetim, da jednostavno pa čak i naučim. To što netko nešto voli ne znači da baš i zna tehnički odraditi to i prenijeti. I eto, prije par godina sam upisala učilište za slikanje, slikarstvo, dizajn i kreativnost, Tanaj. Tamo sam završila dva stupnja apstraktnog slikarstva koje me oduševilo sa profesoricom Pao Bučan, koja je baš imala i duha i sluha za moje želje i potrebe, u smislu da sam rekla šta točno hoću, a ne da crtam ono što moram, jel, kao po programu. Pa onda rekla da je to abstrakcija, da tu svako mora nekako pronaći i pokazati sebe. I tako, evo, to je kada sam to počela raditi. Naravno da su se slike redale, moja obitelj mi je rekla da štancam slike, ali to je bilo i za vrijeme onih najgorih i težih izolacija, kad stvarno i nije se imalo šta puno pametnije raditi nego evo to. Moje drage prijateljice i svi poznati oko mene su izrazito me podržavali u tome i za njih sam slikala se da kako su odlišeno, rekao pa dobro, pa ok, fino to ide. I tako da bi samo rekla da je to moja velika, ne mogu reći baš strast, ali je onako jedno veliko zadovoljstvo mi pruža, nisam opterećena s ničim, u smislu da sad moram ne znam šta, ali me veseli pokazati to što radim. A još jedna mala ideja je bila u cijeloj priči, a ta je da uz esencijalna ulja, mirise, posebno se bavim mirisima i psihoterapijskom upotrebom mirisa u tretmanima ili tiga neuroznanošću, da nekako uspijem naslikati emocije, nečije procese. Tako da svaka ova slika ima svoju priču. Svaka je od nekog od mojih klijenata koji imaju, koji su evo tako nešto odradili za sebe i zbog sebe, a ja sam to pokušala naslikati. U tom smislu je bila i ta ideja da se to nekako poveže, dakle i utjecaj mirisa i boje, i naravno da se kroz vrijeme priprema i u našem institutu novi program, a to je Aroma Art, što znači da ćemo eto, nadahnjivati, jel, i pomagati ljudima da eto, i na taj način kreativno izraze svoju emociju ili šta god se treba. Ja moram reći da je izložba izuzetno dobro prihvaćena u našoj knjižnici, da stalno printam ove male debrijane, male naše katalogiće i stalno traže još i korisnici su zaista iznenađeni jer su boje žive, vesele i svaka od tih knjiga, od tih slika kao da progovara.
Tako da u svakom slučaju ovo je početak jednog lijepog prijateljstva, što bi se reklo, što se tiče slikanja i izlaganja vaših slika, i svakako neka vam to bude poticaj da, da nastavite u tom smjeru. No, međutim, mi smo se danas osim toga našli i kako bi predstavili vašu posljednju knjigu. To su arhetipovi esencijalnih bilja. Vi ste napisali još i priručnik za aromaterapiju i kućnu ljekarnu i, koliko znam, spremate i sljedeću ali o tome ćemo razgovarati drugi puta. U svojim knjigama vrlo jasno pišete o aromaterapiji. Dakle, vrlo jednim razumljivim jezikom koji je vrlo, mogla bih reći, prilagođen širokoj publici. I upravo zbog toga smatram da su te knjige jako vrijedne, jer svatko može sam započeti svoja istraživanja temeljem vaših priručnika. Ono što me jako zaintrigiralo je taj naziv arhetipovi, pa vas ja molim da nam sad malo ispričate o aromaterapiji, o tome što zapravo radite i odakle crpite svoje ideje za knjige i za to što pišete. Pa evo, naravno, bavim se aromaterapijom od 1995. Ne mogu ni zbrojiti koliko je to, zvuči puno, pa podsjeća na prolaznost vremena, ali ipak je ta prolaznost donosi neku, kako bi rekla, iskustvo, mudrost, i možeš na neki način i sažeti sve ono što si doživio, proživio, da li i na osobnom, ali i na profesionalnom planu. Aromaterapija je doslovce, ja ju živim 24 sata, nije mi žao, ne želim nikoga u taj prostor staviti, odnosno ne staviti, nego smanjiti ga na uštrat bilo čega drugoga. Istinski uživam u tome i ideja mi je uvijek bila da prikažem i pokažem puni potencijal esencijalnog ulja, ne samo ono što ljudi podrazumijevaju pod aromaterapijom, to je kozmetika, masaža i u najboljem slučaju aromatiziranje prostora. S tim ciljem sam otvorila institut, odnosno osnovala institut koji se stvarno bavi proučavanjem, odnosno razvojem i istraživanjem primjene esencijalnih ulja. Puno znanstvenih ideja ide i otkrivanja u smjeru doslovce prave znanosti u kontekstu laboratorija, biokemije, kemije, farmakologije, farmakognozije i svega ostaloga, i to je odlično, jer naravno bez toga mi ne možemo puno toga dalje napraviti, no međutim malo je onih koji u svijetu se bavi istraživanjem primjene esencijalnih ulja. Nije samo primjena, uzela sam ulje, stavit ću ga u difuzor ili idem se dobro izmasirati, idem, ne znam šta sa pun napraviti ili nešto. Sve to lijepo, sve to super i sve to djeluje, naravno, no međutim može se i puno više. Odavnina ljudi pišu, ljudi pričaju, prenose priče vezane uz energetsko djelovanje esencijalnih ulja, uz to taj jedan dio koji su nazvali ezoterija samo zato što nisu znali kako bi to objasnili, kuda bi to svrstali, ali uvijek se pričalo da je Kleopatra, jel, sa Jasminom i sa Markom Antonijem skoro cijeli svijet preokrenula, jel, na temelju toga kako miris stvarno ima značajan utjecaj, kako lavandu zovu majkom esencijalnih ulja, kako je ruža kraljica. Dakle, ljudi, nisam izmislila arhetipove i ja sam samo ih iskoristila i posložila po esencijalnim uljima i dala esencijalnom ulju jednu vizualnu sliku preko koje i energiju preko koje će osoba moći bolje osjetiti to što ulje istinski može pokrenuti u nama. Naš um traži ponekad slike, ponekad asocijacije, ponekad abstrakciju, da bi nekako mogao sebi razjasniti raznorazne stvari, da bi nekako mogao sazrijeti, razviti se, dokučiti nešto, dobiti uvid i slično. Ljudi su, od kad ja sam počela raditi, dakle uvijek je moja aromaterapija bila oplemenjena sa time da se popričaju o tim višim aspektima ulja i mogućnostima djelovanja. I vidjela sam da stvari jako dobro funkcioniraju, da tu ljudi vole, da tu rezultata ima, da to pomaže, i počela sam zapisivati, naravno.
I ova knjiga je rezultat 7 godina pisanja, a 20 godina rada je u tome. Dakle, i trebala sam nekako i dokučiti do toga da kako ću ja to sintetizirati sve zajedno, a da bude razumljivo i da bude poticajno, da ljudi i vole, bez obzira, možda neće 100% razumjeti šta piše i na šta se šta odnosi, ali će sigurno u bilo kojem dijelu pronaći sebe. Tako je da ta knjiga nastala, a sada zajedno s njom je nastala integrativna aromaterapija, čiji sam osnivač i rektor registrirana terapija, dakle to je sada ima svoje mjesto, dakle u svijetu aromaterapije i uči se kroz nju primjena punog potencijala, a kad kažem punog potencijala, najviše se odnosi na miris i djelovanje mirisa na naš centralni živčani sustav i preko toga na ponašanje, na razmišljanje, na emocionalni status ili stanje, na duhovno stanje, tako da jednostavno je miris jedan od najjačih osjetila. Kaže se da onaj ko zna mirišati, dakle pomirišati ili mirišati esenciju, da je uvijek prebačen u neko drugo vrijeme i prostor. I da se putem mirisa najbrže, najviše i najlakše može doći do područja koja su duboko u nama i koja, čiji jezik, odnosno preko mirisa čiji jezik možemo razumjeti i ispričati. S druge strane, arhetipovi je, tako su mi rekli, nisam išla pisati to sa, da bude to enciklopedija, kao je nekako je ispalo da je, ne? Kao je popima puno podataka, super. Ako je tako, iako je većina tako smatra, no u svakom slučaju knjiga koja, kad ste u toj struci, nikad ne izlazi iz ruku, samo jednog razloga je sve ulje. Dakle, sve što postoji vezano uz esencijalno ulje, dakle od biljke, porijekla, dobivanja, kemijskog sastava, terapijskih indikacija, indikacija, terapijskog djelovanja, sve je unutra. Jel? Dakle, ažurirana je po najzadnjim informacijama vezano uz kemijski sastav, jer to je isto jako, jako važno. A ovo drugo je sad već na neki način umjetnost integrativne aromaterapije s kojom želimo pomoći osobi da pomoći njihov osobni razvoj. S druge strane, želimo ulja integrirati, želimo integrirati u svakodnevni život. Ovdje su moje drage, prekrasne kolegice i prijateljice, dugogodišnje suradnice i sudjeluju u svemu što ovoga zamislim, više ili manje zadovoljno, ali na kraju uvijek ispadne super. Hoću reći to da su tu predstavnici i aroma odgoja, aroma biblioterapije, aroma leptira koji je Hashimoto, dakle proučava Hashimoto. Imamo i jednu studenticu koju ćemo vidjeti šta će se formirati, ali tu imamo još i aroma spirit, rad sa zemljom i biljkama. Imamo aroma art koji sam već spomenula, imamo i aroma face, dakle primjena mirisa u rješavanju emocionalnih problema osobe, dakle putem refleksnih zona na licu, odnosno refleksnih točaka i naravno 10 esencijalnih ulja koji se trebaju znati stavljati kojim redom i na koji način da bi se postiglo ono što je. Tako da smo kao institut za aromaterapiju možda najozbiljnija institucija koja se sad ne bavi sad samo edukacijom, nego imamo i upravo takve projekte koje je svakodnevno testiramo ili ga istražujemo, bilježimo, pišemo i sve to što smo napravili pišemo u esenciji. Dakle, u prvom hrvatskom časopisu koju sam nazvala za integrativnu aromaterapiju, ali integrativna aromaterapija jest sve što je u aromaterapiji. Nije poseban dio, dakle, unutra ima i kozmetike, i kemije, i kliničkih stadija, i istraživanja, što vanjskih, kad kažem vanjski, dakle iz cijelog svijeta, što ljudi istražuju, da do naših istraživanja koje smo mi obavili u okviru instituta, pa do nekakvih pozitivne psihologije i motivacijske psihologije i naravno svega onoga što popularizira i daje razumijevanje integrativne aromaterapije.
bili ste pripremili jedan kratki PowerPoint, učimo samo svjetlo. Molim vas, samo svjetlo da ugasimo. Pa ćemo ovoga... Evo, dakle, mala kratka prezentacija, ukratko sve ovo što sam već i rekla. Esencijalna ulja u svakom životu, mislim da svako i treba imati i zaslužuje imati i da je prekrasno imati esencijalna ulja integrirana u vlastiti život, pa na bilo kojoj razini, na bilo koji način, jer sa esencijalnim uljima pokrivamo, dakle, od tijela do duha. Esencijalna ulja su po svojoj kvaliteti, odnosno kemijskom sastavu, vrlo jake bioaktivne tvari koje potiču biosintezu unutar organizma ili preko biosinteze mogu sudjelovati u raznim psihofiziološkim funkcijama organizma, pa onda, dakle, jedna tvar koja je pokriva od tijela do duha. Od kuće do profesije, dakle, definitivno svaka kuća treba, ako ništa drugo, da lijep i ugodan miris, prirodan miris, miris koji će možda i ukloniti neke neugodne mirise, miris koji će možda poboljšati raspoloženje ili naprosto miris koji će biti neka zaštita u kontekstu vremena kada smo skloni nekakvim kapljičnim infekcijama i sl. I profesija, naravno, evo, mi smo tu živi primjerci, da ne samo profesija, nego i život, i da stvarno se da je aromaterapija jedno predivno područje koje ima toliko mogućnosti, daleko više nego li sama kozmetička primjena ili masaža, koja je definitivno odlična zato što je beskrajno ugodna, efikasna, ali ima još puno toga. Od sebe do drugih, rad na sebi, samo pomoć, samo motivacija, samo kontrola, samo disciplina. Dakle, sve stvari koje u principu i obilježavaju osobu visoke ili više razine svijesti, koja naprosto može i zna kako sama sa sobom izaći na kraj, kako se unaprijediti. Do drugih, da jednostavno možemo te informacije kako osobne, tako i profesionalne vrlo rado podijeliti i nekako stimulirati ljude da se krenu tim putem. I od uzroka do namjere, ovo je sad onaj profesionalni dio terapeutskog segmenta koji kaže, dakle, da pomoću ulja možemo brže i jednostavnije i nevjerovatne načine doći do nekih uzroka problema ili osvještavanja, slično. Dakle, mogu samo reći da se preko 20 i više godina bavim aromaterapijom, psihoterapijom, energoterapijama i da definitivno su ulja nezamisliva pomoć. Ja jesam završila i ovaj psihijatrijski dio i sve pet, i to je puno sam naravno znanja dobila koje mi puno znači i jako me uzemljuju, ali ipak ako ništa drugo, ulja zaobiđu mentalne i strukturalne blokade i dovedu nas do onog područja u nama ili situacije ili sjećanja koja mogu razriješiti neke dileme i probleme. I namjera, dakle, glavna stvar integrativne aromaterapije je primjena esencijalnih ulja s namjerom. To je, dakle, važno. Dakle, namjera aktivira kompletan nivo, sve nivoe djelovanja aromaterapije. Nije samo namjera, na primjer, da se uzme lavanda za bolje spavanje ili za rješavanje glavobolje. Može se, namjera esencijalnog ulja je da na svakom nivou našeg bića nam donese informaciju ili spoznaju koja nas može unaprijediti. A to ne mora samo biti spavanje, to može biti majčinstvo, s obzirom da majka, ili nešto u vezi toga i oko toga. Može biti i njegovanje i nekakva duhovna ljubav, odnosno univerzalna ljubav kao što majke imaju. Dakle, sad pričam u svim tim nekim segmentima šta mi možemo iz jednog ulja izvući. Volim nazivati i reći da esencijalno ulje ima kvintesencije. Dakle, to je kvintesencija jedan izraz
koji se upotrebljavaju još od Hipokrata, znamo su Aristotela, pardon, Pitagoreaca, Paracelsusa, pa preko srednjeg vijeka Teofrastusa, Paracelsusa, Bombastusa, gdje su, to je bilo inače vrijeme istraživanja i traženja, alkemijskog traženja, dakle, zlata koje bi se trebalo dobiti iz olova i tako dalje. No, međutim, da bez obzira na srednji vijek i tako, dobili smo puno temelja koji, na kojima i danas počivaju neke stvari koje se razvijaju, bar ako ništa drugo kao ideja, a ovo je ideja kvintesencije. Kvintesencije, dakle, to je duh, jel? Dakle, srž neke tvari, bit nečega koje je van naših mogućnosti osjetila. To jako lijepo prikazuje popularan, iznimno popularan film Peti element, je tako? Dakle, Peti element isto. Šta je, dakle, to je bila ljubav i duh, životna sila. Smatra se da svaki lijek, a pogotovo bilje, nešto što je biljaka, ima tu srž. Ono što se dobiva umjetnim putem je umjetni put, ali ono što je porijeklo biljnog, životinskog, mineralnog porijekla ima u sebi tu kvintesenciju. To je duhovna komponenta tvari u kojoj je u biti srž iscjeljenja. Po godinama se bavim ljudima i non stop, tako da samo mogu reći da sam bila i prisutna i vidjela i svjedokom raznih iscjeljenja za koje nemam pojma kako su došli i od kud su došli, ali su došli primjenom esencijalnih ulja. Hoću samo reći da esencijalno ulje ima tu neku kvintesenciju koja kad se prepozna i ako se dogodi kontakt sa osobom i sa uljem na pravi način, da se može dogoditi i događaju se iscjeljenja. Pa sad, jel, kako ko hoće se s time vjerovati ili pozabaviti, nije važno, stvar postoji, funkcionira i to je najvažnije. A sami arhetipovi su paslika slika, model neke osobe osobnosti, pokazuju punu širu sliku. Dakle, arhetipovi su tu da pokažu širu sliku neke ideje ili neke energije ili neke priče ili nekog smisla. Kažem, stvorili su je ljudi od Damina, o tome dosta je najviše pisao Jung, ali i drugi psiholozi ili terapeuti. Oni su govorili, dakle, da preko toga možemo prenijeti puno širu, veću i dublju poru. Naprimjer, kada se kaže majka, ne misli se samo na ženu koja rađa, nego se misli da već iznutra dobijete osjećaj širine cijele te priče, šta bi sve tu moglo, mogli pomisliti i na šta nas asocira. I, na primjer, car, carica, jel? Ili, ne znam, klaun, dakle, kraljica, šta god. Dakle, to onako, odmah imaš neku sliku stvari. Automatski se ona stvori u glavi i na temelju toga osoba stvara unutarnje asocijacije ili osjećaje, doživljaje koje onda preko terapije i terapeuta koji to zna osjetiti i prepoznati može izvući na površinu. Tako da arhetipovi izoštavaju svijest i produbljuju svjesnost. Kako radimo s njima? Dakle, jednostavno na način da osoba prepozna možda sebe unutar arhetipske igre ili arhetipske predstave ili same energije arhetipa, što može pomoći prilikom izoštavanja svijesti. Ulja su stvarno ljudima i kad znate s njima, oni su stvarno veliki prijatelji. Djeluju i poput učitelja, i poput mentora, i poput iscjelitelja, poput prijatelja, trenera, šta god hoćete. Dakle, tu su za nas, za vas, za sve koji mogu osjetiti, imaju te senzibilitet za takvu jednu lijepu energiju, odnosno ono što je od prirode. A sve što je od prirode, pogotovo ovako mirisno, je definitivno dar, naprosto je dar koji treba znati koristiti. Što je važno u našoj integrativnoj aromaterapiji? Evo, to. To je put, to je struktura.
put, to je struktura, to je crvena nit kojom se mi držimo i trudimo se maksimalno razviti. Dakle, tijelo kao instrument, tijelo naš instrument, ono je izrazito inteligentno. Naše je samo da mu omogućimo da funkcionira normalno, mi ne liječimo. Mislim da to nitko ne može na ovom svijetu, nego je naprosto tako da omogućimo tijelu da se da izađe iz problema ili bolesti. S druge strane, i naše tijelo, koje je terapeutsko tijelo, evo tako kažem, je isto instrument, itekako ulja nas balansiraju, itekako rade na nama, itekako nas podešavaju da možemo primiti, čuti i odraditi ono što je klijentu potrebno i biti mu na usluzi. Emocije kao putokaz, miris automatski izvlači emocije, ali kažem da svaki miris ima svoju određenu frekvenciju, kada to mirišite, ona će se spojiti, da tako kažem, prepoznati neku emociju kojima isto se pokazuje u frekvencijama, ima svoju frekventnu razinu i jednostavno će je iščupati. Ponekad je to svjesno, ponekad je nesvjesno. Najbolje je kad je onako samo nešto izleti, to sam 1000 puta, ovdje pite koliko doživjela, kad sam bila na raznim tripinama, predavanjima, onda pokazujem kako se ulje miriši i slično. I kad ljudi dođu i kad na jedan puta od nikuda nikad ženu vidla ništa i ona, ne znam, krene se plakati i se krene ono smijeh do neba ili nekakva nešto se počne događati. Dakle, to je već djelovanje ovoga ulja. Emocije su tu da ih se ne bojimo, da ih ne spričavamo, da ih ne potiskujemo, jer to je loše. To će dovesti prije ili kasnije do bolesti. Emocije su uvijek tu da nam pokažu gdje smo, šta se događa, u kojem smjeru treba ići. Dakle, prigrlite emociju i prepoznati šta nam ona govori i na šta nas upozorava, a s druge strane, primjena esencijalnog ulja uvijek na neki način ublažava taj dio čega se ljudi najviše boje, a to je taj ugodan ili, odnosno, naravno, neugodan osjećaj. I onda nitko ne bi bio tužan, nitko ne bi bio ovo, ono, a moramo i to biti. Mislim, i to je dio života koji se događa i to je jedan dio simptomatologije našeg duševnog života. Um kao program, dakle, tu se radi o tome da tko smo, što smo u smislu svijesti, dakle kako smo razvijeni, naš um, koliko je, rekli bi, ograničen ili otvoren, koliko je pun koncepata ili programa koji nas koče, koji nas sputavaju u razvoju. I naravno da imati zdrav um, otvoren um i širok um je nešto isto najvažnije u životu i da znamo da smo faktički mikroprogrameri i da možemo nekako reprogramirati naš um. Esencijalna ulja su tu odlična zato što pojačavaju fokus, koncentraciju, razmišljanje, sjećanje, dakle kognitivne funkcije. I samim time kada su one pojačane i ako osoba zna što želi, što radi sa esencijalnim uljima i što želi, kako ih, kud želi to usmjeriti, sigurno da može puno brže i lakše reprogramirati možda programe koji su, nisu dobri za njegov život. Intuicija kao vodič. Intuicija je jedna od vrlo jakih i važnih stvari u aromaterapiji. Nevjerovatno kako naša intuicija svakog čovjeka kad se malo opusti, kad se malo pribere, ajmo reći, ili prihvati aromaterapiju djelovanje mirisa, jednostavno proradi. I ljudi onako i dođu do nekih informacija, spoznaju, ne znaju, kako, otkud, pa tako, iz tebe čovječe, nema otkud drugdje nego iz tebe. I onda dive da jednostavno se budu ohrabreni tom primjenom i ohrabreni da slušaju svoj intuitivni dio i naviknu se na njega, to je jedna stvar, druga stvar da ga znaju i prepoznati. I onda počinje tu puno kompletniji i puno ispunjeniji i puno interesantniji psihološki život. Asocijacija, svuda nas imamo raznih asocijacija, svašta nas može asocirati na nešto.
ponekad i miris može, arhetip može, arhetipska predstava može asocirati i to je sve cilj da osoba nešto pronađe za sebe. Abstrakcija kao uvid, svi misle i govore, mislim to mi je uvijek išlo ovoga, samo se malo borila s time, kad su rekli da je aromaterapija abstraktna, ono što ljudi misle pod abstraktno nije abstraktno. Dakle, aromaterapija uopće nije abstraktna, vrlo egzaktna, vrlo uzemljena, ljudi su abstraktni, ljudi imaju interpretacije, ne aromaterapija. Ulje je ulje, miris je miris, a kako djeluje, ha, kako na koga. I onda su te interpretacije čine nekakvu abstrakciju. Ali biti abstrakcija, što je to biti, to znači izlučivanje. A što znači izlučivanje? Znači prepoznavanje djelića naše cijelog tog mirisa ili našeg doživljaja koji su bitni za nas i koji nas mogu pomaknuti. Da, djelića koji sadrže cjelovitu sliku, ali taj dio može nas pomaknuti u nekom razmišljanju ili doživljaju. I na kraju cilj uopće nekakve duhovne, psihološke, duhovne evolucije je integracija. Ja se znam našaliti često puta, ali definitivno ovoga, mogu tako reći na jedan slikoviti način, da puno puta kad ljudi dođu i kad kažu da imaju neki problem i tako, ja stvarno vidim raspadnute moga tamo, duha tamo, ne znam, sav je van sebe, no? Slikovito govorim, metaforički govorim, i naravno da takav, naravno da mu je zlo, da mu je teško. No? Ljudi žele neke dijelove izbaciti iz sebe, očistiti, doslovce istrgnuti, a to ne ide. Jednostavno je priča da svaki dio iscijeliš, da ga vidiš, da ga s ljubavlju vratiš natrag i da funkcioniraš kao cjelina. I to je u biti integracija. Dakle, ulje je integrirano. Dakle, ono nije rastavljeno i sastavljeno, ono ima svoju, mislim, ima neke dijelove da kao tako može za sebe živjeti. Ulje je kemijska tvar. Dakle, fizička razina ulja jest kemijski spoj koji se točno zna šta je terpen, monoterpen, aldehid, keton, šta god već bilo. Esencijalno ulje je emocionalna priča, emocionalna nivo, ima miris. Ono šta miris djeluje negoli na emociju i raspoloženje. Esencijalno ulje ima mentalno, dakle može poslužiti za mentalno programiranje. Zašto? Putem namjera. Znaš zašto uzimaš esencijalno ulje i pojačavaš i ugrađuješ svoju mentalnu namjeru. Svako esencijalno ulje ima svoj duhovni potencijal. Svako ulje ima priču od pamtivijeka, od pećine pa do sada. Jel? Dakle su pisali, slikali, crtali, radili svašta nešto i iz cijele te povijesti izvlačili duhovnu kvalitetu. I ta duhovna kvaliteta je sastavni dio tog ulja. I na kraju, tu je energetski potencijal koji je apsolutno, esencijalno ulje ima elektromagnetski potencijal. Dakle, postoji, svako ulje ima svoju frekvenciju, dakle to je dio energetske i kvantne medicine, koji je tek nam je pred nama, ako Bog da se to razvije i da se što prije razvije pa da to svi zajedno doživimo. Ono može jednostavno po toj frekvenciji, po tom titraju, pronaći mjesta koja su slabija, pa ih puni, na primjer, jel? Dakle, ona su energetski nabijena, možemo i taj dio, zato se to zove rad, odnosno djelovanje na energetskom nivou. Evo, ovoga, to je to. Eto, i sad naravno, sad je važno što pitam ja šta je sad onda još jedna bitna stvar u aromaterapiji, a to je u sve što moraš znati, a moraš jako puno znati, ako hoćeš biti aromaterapeut, baš onako da se baviš ljudima, puno je toga, ali ono što je u principu najvažnije je to da svako ulje, da jednostavno znaš napraviti sinergiju, biti je aromaterapiju u sinergiji. Svako ulje priča za sebe, super, sve to ide i djeluje, no međutim, znat prepoznati i napraviti sinergiju, to je najveći vrhunac aromaterapije, najviši nivo. Nije to sad samo idem si, ovo mi fino miriše, ovo mi ne miriše, ovo mi ovako, ovo mi onako.
Mi kad radimo sinergiju i kad na studiju učimo o sinergijama, mi definitivno itekako moramo znati šta će se dogoditi na kemijskom nivou, koje, kako ćemo pojačati neke spojeve, kako ćemo umanjiti spojeve, mislim, postotke ili ublažiti njihovo djelovanje. Dakle, ta kemijska struktura nam je ekstremno važna. S druge strane, preko te kemijske strukture dobivamo novo ulje. Ja uvijek kažem, stavite i ulje, ali ti ćeš dobiti novo energetsko biće ulja. Neće to biti, to je sastavljeno, kao što imate muškarca i ženu, evo, dobiti djete, pa to je osoba za sebe. Imate 2, 3, 5 ulja, vi ćete dobiti novo ulje. Ja? I vi morate znati šta je u tom ulju i šta ste stvorili. I još bolje, s druge strane, kad poznate svog klijenta i kad znate svog klijenta šta treba i kako se nosi sam sa sobom i šta bi mu moglo pomoći, pokušate, date sve od sebe, napravite ono što treba. Ja? Dakle, pravu stvar, pravu sinergiju. I to je onda ono što je u principu tu, se tu događa ta iscijeljenja, kad se ponekad ono, da pojma nemaš, nemaš razum, ali znaš da si napravio. Ali još uvijek je to sve dio koji je temeljen na iskustvu i koji se baš mora onako, ko trening, ko svaki dan trening, radi, miješaj, radi, miriši, radi. I na kraju sa puno ljubavi, sa puno ne znam kako to rekla, namjere pozitivne prema klijentu u namjeri da želiš pomoći, da želiš dati sve što znaš i što si naučio na raspolaganju. Eto. I to je to. Hvala vam na ovom vrlo jasnom i iscrpnom pregledu, dakle, same knjige. Ono što je mene još u pripremi ovog razgovora zaintrigiralo, a to je da se aromaterapija kao grana komplementarne medicine u svijetu koristi u hospicijima, u palijativnoj skrbi i pri skrbi za onkološke pacijente. I htjela sam zapravo pitati kako je situacija kod nas, imajući u vidu da, dakle, ne samo naše stanovništvo starije, nego općenito se suočavamo sa pojavom starenja svjetskog stanovništva. Dakle, i automatski, dakle, naše tijelo i slabije i podložnije bolestima, pa me zanima gdje smo tu u Hrvatskoj i jesmo li uopće? Nismo. Kratko i jasno, nismo, no međutim, evo, jedna lijepa stvar, dobra stvar, ja sam uspjela dobiti jedan dio kolegija na zdravstvenom veleučilištu, upravo to palijativna skrb, primjena esencijalnih ulja u palijativnoj skrbi, pa se nadam i trudim se da to nekako se prepozna s time da ja mogu reći da od kad sam počela u aromaterapiju u Hrvatskoj, da uvijek surađujem, od uvijek, stalno, zbog i studija i studenta i polaznika sa domovima za starije i nemoćne, pa to su uglavnom privatni domovi koji onda i su otvoreni prema tome, pa mi kao ustanova i ja kao osoba i profesionalac u tom kontekstu imam iskustva u Hrvatskoj, ali to je daleko od toga što sam hospicij znači i šta esencijalno ulje može. Ja tu samo moram isto pohvaliti grad Zagreb, evo, uspjela sam vjerojatno na temelju svog bazičnog zanimanja dobiti dozvolu. Mi smo napravili 3 znanstvena istraživanja koje nam je odobrio grad Zagreb u domu Sveti Josip, to je onaj na Kajfešu, i u domu na Trešnjici kod Selske, mislim se zove Penkala. Radili smo istraživanja utjecaja esencijalnih ulja na bol, na nesanicu i na tjeskobu, pa su u tom kontekstu nam otvorili vrate. To je prvi put u Hrvatskoj, to je prvo. Dakle, istraživanje. Jedno je objavljeno na znanstvenom, na svjetskom nivou, druga su objavljena u časopisima koje su lokalnog tipa u Hrvatskoj. Tako da, evo, ja se nadam da je to neki korak, ja ću dati s obzirom na svoje vlastično zanimanje sve od sebe da se i ta struka oplemeni i da ono što može čovjeku pomoći, da pomogne. Ja. Hvala vam. Pita, imamo li možda kakva pitanja? Nema. Dobro, imamo li kakva pitanja iz publike?
za ovaj dio stručni. Ja imam. Htjela sam vas pitati kako gledate na post-covid situaciju na gubitak njuha? Ima li to neku pomoć? Ima. Evo, pozivamo vas. 24. U 18 sati imat ćemo Zoom radionicu od 4 školska sata, dakle, gdje ćemo pokazati, dakle, kako se njuši, kako se razvija njuh, kako je moguće doći i doći, odnosno obnoviti njuh, koja su esencijalna ulja, koje su akupresurne točke, šta se treba paziti, na šta se treba usmjeriti, jel, da se to dogodi. Ima, izvukli smo hrpu istraživanja, sami imamo neke pozitivne iskustva i pomake, ljudi koji su došli k nama bez mirisa i nakon nekog vremena nadošli sa tim mirisom. Tako da, evo, mislim da je odlična stvar. Da je odlično da stvarno po istraživanju ima negdje oko 12 tjedana, do 12 tjedana treba da se povrati miris, jel, sad u raznim postocima, što je individualno, no svako bilježi pomak. Jel. Najveći postotak je on 45-50%, a to je puno, pa onda malo po malo. A s druge strane, to će isto tako koristiti aromaterapeutima i svima koji vole mirise, da ih naučimo mirišati. Jel. Dakle, ima tih neki, možemo mi poboljšati senzaciju mirisa, mi možemo više udahnuti, mi možemo više receptora otvoriti sa tim vježbama da mogu prihvatiti miris. Tako da, s obzirom da je to online okruženje, znači zainteresirani slušači, slobodno mi više da imaju to što imaju, tako a vi govorite to što znači. Moguće li je to organizirati neko realno okruženje? Moguće, imamo mi svoj prostor, institut ima svoj prostor, moguće je, ali opciju možete, ako želite doći, dakle, svi su pozvani, naravno, uz te ove oce opaske što moramo da se držati toga, moguće je, ali kak je sad taj trend Zooma i ostalih stvari? Se ili ovako hibridno. Ili hibridno. Kao mi. Hvala u dvorani, druga polovica online. Ima još jedna. Da, pa ćemo. Ma kaj je bilo? Do sutra smo. Postoji li u vašem istraživanju neka opaska vezana za valne dužine, odnosno za frekvencije na kojima rade pojedine specijalne ulje? Da li se vi referirate na taj energetski dio? Pa ja samo znam i tvrdim, i jako sam uvjerena da to postoji i znam da postoji. Nisam fizičar, ne mogu to iz tog aspekta govoriti, nego iskustveno. Postoje neke zabilježbe koje, mislim da kuća Young Living ima o frekvencijama tih ulja, no niko ne zna odakle su te, kako su došli do toga, ko je to mjerio, kad je mjerio, kako je mjerio. Da, ulja i prodaj ulja. Tako da ne znam, a obično stvari koje se tako daju na... Tako vam, ako nisu provjerene, one su više senzacija nego, ne, ja se ne bih na to pozivala u kontekstu da to je sad baš 52 Hz. Znam da to postoje i to je i ja bih voljela da nas netko donira, to bi mi bilo mrak, da nas neko donira, da, odnosno da neko donira tako jedno istraživanje na Ruđeru, to bi bilo odlična stvar. U smislu da pravi fizičari, znanstvenici, elektrotehničari, tko god već tamo radi i može, da preispita to. To je super. Ali za sad još ne. Ja imam jedan komentar. Aurora Centar kaže, možda, hvala na interesantnom predavanju, samo bih nadodala da je znanstveno dokazano da pojedina eterična ulja vrlo jako djeluju na pamćenje i učenje i pomažu studentima postizanju boljih rezultata za čak 30%. Komentar. Sutra ste imali takva iskustva sa Sonjom Jelićem. Stvarno ulje funkcionira i ulje djeluje. Jedina je pogreška u pristupu uljima što neki smatraju da je lijek. Nije lijek.
i nije naprosto nije lijek. Kako god da mi hoćemo to da napraviti, i nisu za oralnu upotrebu ukoliko nisu posebno prilagođene tome, a nije ni potrebno. Zašto bi se morali gutati i piti i jesti? Nije nužno. Toliko je to moćna esencija da i putem i kroz kožu i disanjem i preko limbičkog sustava napravi posao. Točno ono što treba. Koje ulje biste preporučili za hiperaktivnost? Ova umirujuća ulja, naprimjer lavanda, onda ne znam, gilan, kamilice, ova uzemljujuća ulja, vetiver, pačuli, tamjan, benzoin. Imate zanimljive privjeske, imate ovu ulja. Da, neću ulja. Mi smo se svi obskrbili sa time. Ja sam ga vidjela. To je Like, dakle firma se zove Like, krasan medaljon koji je ovoga se otvorio, tako da... Tamo se je tečno, da. Kako tijelo zagrijava, tako se osjeća. Tako se on oslobađa. Mogu se pitati? Reste ono, na koji način bi vi zaintrigirali nekoga ko ne zna ništa o tome, a to mu je onako na prvog zanimljivo da krene s tim. Jer smo živimo u vrlo stresnom vremenu i sigurno da ja pretpostavljam onako intuitivno da ta esencijalna voda tu sigurno mogu puno. Što bi rekli nekome ko je početnik po tome, ko je slučajno tu saznao za to što da, da, sa čim da krene? Pa evo, da prije svega si odabere miris koji njemu paše, dakle koji voli, koji mu je ugodan. Da ga prvo koristi u prostoru, da se navikne na te mirise. Zatim bi rekla da krene malo više, dakle da se napravi kupku, da se možda napravi kremu ili da napraviti kremu, jel? Dakle, kako god. I da jednostavno krene sa time da se istražuje, da upoznaje. I da uvijek nekog aromaterapeuta ima sa strane kojeg može pitati. A ako želi dublje, jednog trenutka se otvori ta mogućnost, bi ga pozvao na aromaterapeutski tretman. Recimo, ako je jako tužno, pa svakako na aroma face, ne? Dakle na tehniku na emocionalnu refleksoterapiju lica koja bitno usmiruje emocije, podiže raspoloženje, čisti emocije, tako da ako je tako ima problema, to bi bilo to. Ako ne, ako želim naprosto uživati, onda bi to pozvala na aromaterapeutsku masažu. To sigurno, što je jako. Može pitanje jedno. Hvala vam. S obzirom da radite dakle, sa uljima, ulja dolaze od biljaka, biljke dolaze iz prirode. Kada smo prvi puta razgovarali, rekli ste mi da puno planinarite. Pa recite mi nešto o vašem doživljaju prirode i o tome što vama to znači. Pa divota, mislim, to je toliko lijepo, to je sastavni dio sada cijelog stila života. Mene osobno od uvijek su fascinirale šume, planine, stjena i cijeli život inkliniram tome, a zadnjih 10 godina sam stvarno istinski se mogla, htjela i uspjela tome dobrim dijelom posvetiti. Evo, to je odmah iz aromaterapije moja strast, vaš strast. Donosi mi puno toga, volim taj napor, volim to pomicanje granica, volim gledati te oblike, volim dirati stijenu, biljke, puno puta mi meditiramo tamo, dakle, razmišljamo, pogotovo kad idemo na Alpe, kada se penimo na visoke planine, na primjer Tigra, Dolomiti, Pitzbore i ostale stvari, ostali vrhovi, drugo je to, nekako je čovjek sam sa sobom. A najviše me interesira zadnjih vremena, zadnjih godinu dvije, način komuniciranja biljaka i način komuniciranja šume. Mi smo pošešali skroz i stvarno nečega tu ima, ali stvarno je, počeši od mikorize, tog jednog podzemnog života, svijeta i netvorka, to se zove, pa do samih tih mirisa koji u šumi koji daju jednu svoju obik ljepotu. Često ističete veliku podršku vaše obitelji. Dakle, to su moje dvije kćeri,
definitivno, apsolutna 100% podrška, velika ljubav, sve ono kaj može majka reći najljepše za svoju djecu i za njih same, krasne osobe, odrasle, eto. I obje su aromaterapeuti specijalisti. Dakle, utrli ste put. Draga Zrina, hvala vam od srca što ste došli u knjižnicu. Vjerujem da ste nekoga ohrabrili da krene sam istraživati. Nekoga ste možda podsjetili na ono što je već znao pa će se vratiti svojoj ljubavi, mirisima i unima. U svakom slučaju želim vam svako dobro na vašem putu. Želim da se ponovno sastanemo, možda na nekoj praktičnoj radionici kad nam to ove okolnosti dozvole. Srdečno zahvaljujem publici u offline okruženju i dakako u našem online okruženju i želim vam svima svako dobro. I ja vama svima hvala puno. Hvala Aleksandri, hvala Iri. Oni su isto dugogodišnja podrška aromaterapiji meni osobno. Hvala na svemu i hvala svima. Hvala.